Najskuplja srpska riječ i najskuplje srpsko ime. I nikoga nikada nije mogao i neće moći obezvrijediti. Velikom broju, da podržimo generala, skupa smo bili tu, tako teško nam svima je vidjeti. Sve. Da jednako sudi, možda je bilo bolje. Ali ne sudi jednako. Znači samo srpskom življu. Svi su ratni zločinci. Šta dalje? Unutra dok smo bili u hali, zatočeni, to je bilo strašno. Ljudi su bili isprepadani. Bojali su se, normalno koji svako, bojali su se mučenja, patnji, ubijanja i sve se to, znate kako je, kad ti gledaš smrti u oči, samo gledaš, čekaš kad će te izvesti i ubiti. Mislim, to je strašno, to se ne može opisati riječima, to se može doživjeti, ne daj Bože više niko da doživi ono što smo mi doživjeli u Srebrenici, kad smo zatočeni u halama. Pa onda je izgledao ponosno. Vojnik naređuje, određuje on ko će živjeti, ko će mrijeti. U stvari on je presudio svim nevinim muškarcima i starcima i djeci. Naredio je svojim vojnicima da se poubijaju, se likvidiraju, mislim. A kako on danas izgleda? Danas izgleda bijedno koji je obični smrtnik, tako, jer kazna će ga stići. Da su imali volje da ga stigne kazna ljudska, oni bi ga uhapsili 96.